Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj Bujici ovoga tjedna. Večerašnji gost Bujice je gospodin Branko Borković, poznati kao Mladi Jastreb. Gospodin Borković je bio ratni načelnik pješaštva Hrvatske vojske u vrijeme kada se rješavao status postrojbi HOS-a. Ujedno, gospodin Borković bio je i jedan od zapovjednika obrane Vukovara. Gospodine Borkoviću, dobar vam večer. Dobar večer vama i našim gledateljima. Zvao sam vas u Bujicu prvo kao svjedoka vremena, ali isto tako u znak prosvjeda prema cenzuri koja još uvijek vlada na Hrvatskoj televiziji. Promjene su se dogodile, ja je više ne mogu zvati Radmanovizija, ali Radmana nema. Ali prema mojim informacijama, evo dragi gledatelji, gospodin Borković je trebao biti gost emisije Otvoreno Hrvatske televizije, međutim Milorad Pupovac je uvjetovao da neće doći u emisiju ako dođe Borković. Zato smo Borkovića zvali mi. Gospodine Borković, šta nam o tome možete reći? Evo, vi ste tu puno toga rekli, evo ja vam se zahvaljujem što ste mi pružili šansu da i na ovaj način pružimo našim gledateljima, odnosno hrvatskim građanima, informaciju i istinu. To govori samo po sebi, znači da još uvijek živimo u nezdravom društvu i da se moramo još puno potruditi da se demokratiziramo i omogućimo pružiti građanima istinu. Bez obzira što je HTV takav zatvoren, moramo inzistirati da se on otvori i da naši ljudi koji plaćaju pretplatu na tom HTV-u dobe za to i kvalitetnu informaciju. Do tada i od tada imate Bujicu. Uvodni prilog koji slijedi radio je naš suradnik Tomislav Radnić. On je inače kumče Branka Borkovića, Mladog Jastreba, a njegov otac bio je dragovoljac HOS-a u Bogdanovcima. Zato mu oprostite ako je u prilogu bio možda malo pristran. Prije 25 godina SDP je bio protiv uvođenja kune kao hrvatske valute. Plakali su i za zvijezdom petokrakom i bili protiv bilo kakvog hrvatskog grba, počinjao on s prvim bijelim ili crvenim poljem. Zastupnica Gordana Grbić u ime kluba SDP-a tražila da se u Saboru pušta himna Jugoslavije Hej Slaveni. Dio delegata vjerojatno bi predložio da se izvede još jedna himna koju mnogi od nas još uvijek smatraju svojom, a to je himna Jugoslavije Hej Slaveni. 25 godina kasnije SDP-u i njihovim saveznicima iz HNS-a te projugoslavenskim medijskim huškačima ponovno je zasmetala hrvatska povijesna zastava s prvim bijelim poljem, pa su napali predsjednicu. Mislim da ta slika stvarno govori više od 1000 riječi i da treba paziti da se to ne radi, posebno kada se institucija kao što jeste, a to je predsjednik Republike Hrvatske ili predsjednica Republike Hrvatske. Sada su krenuli i na HOS. Zbog njegovog službenog znaka i pozdrava za dom spremni traže skidanje ploče paloj 11-orici junaka u Jasenovcu. Začetnik operacije je kontroverzni momak iz Prijedora Bojan Glavašević. To nesretno dijete je tog Glavaševića. To dijete nije steklo pamet i ono je zavedeno, ono je Bože sačuvaj. Na Glavaševićev histeričan apel za skidanje ploče palim HOS-ovcima u Jasenovcu brzo se nadovezao još jedan SDP-ov egzibicionist Arsen Bauk. Ako si djetetu dao da pogine po tim, ma ko ima pravo, ko ima pravo, ima li pravo Bauk, nek mi pokaže svoj ratni put, ima li pravo on predlaga da se ta ploča skine? HOS-ovaca Hrvatskog juga koji se kao dragovoljac borio i u Hercegovini, Denis Šešelj, prisjetio se posljednje predizborne kampanje. Kada je Arsen Bauk došao u Opuzen, odbio se voziti sa Šešeljem u autu jer ima zastavicu HOS-a. On je u kampanji prolazio kroz Neretvu i spavao je tu u jednom hotelu blizu moje kuće. I ja sam i on je mene pozvao na kavu i mi smo se susreli na toj kavi. I nakon te kave ja sam predložio da upozna malo Opuzen i Donju Neretvu i on je to prihvatio. I krenuli smo prema mom autu, u mom autu već 20 godina i više stoji zastavica, uvijek je tako. Znači, krunica, zastavica HSP-a, zastavica HOS-a. Na zastavici HOS-a je za dom spremni. To svi znamo, jel? I on je krenio prema autu da će ući, vidi zastavicu, op. Kaže, ne mogu ja se voziti u ovome, neko će me snimiti, neko će me slikati i tako dalje. I on traži uklanjanje
toga da bi on kao ušao da ja to maknem. Ja kažem, ne želim to maknuti. Ako to maknem, ona, izgubio sam i dio sebe, odnosno bio bi licemjer. Ipak Šešelj misli da Bauk glumi i da osporavanjem Hosova pozdrava zapravo podilazi radikalno lijevom biračkom tijelu. On je meni doslovno rekao da njega briga za taj pozdrav i da njemu to ništa ne znači. On smatra, kao i svi mnogi političari, smatra da postoje dvije strane u Hrvatskoj, na hrvatskoj političkoj sceni i da su te dvije strane navijačke skupine. Znači, njemu su potrebne ustaše da bi on bio veliki partizan. Očito da treba imati na hrpi te lijeve glasove, tih projugoslavenskih snaga, ljudi koji nikad nisu prihvatili hrvatsku državu. Znači, radi se o čistom politikanstvu, o čistom ludilu lijevih ekstremnih snaga koje koriste mogućnosti da dobiju te glasove tih lijevih ekstremističkih skupina i da se njima dodvora. Bauka je možda i najbolje procijenio general HOS-a Ante Prkačin. Ja bih volio vidjeti Bauka da prokomentira ovo što sam ja rekao. Da nađe jedan jedini podatak koji sam ja, lažan podatak koji sam ja iznio. On je jedan, u ovom slučaju, jedan potpuni bezveznjak. Bauk, Pusićka i Grbin tvrde da Za dom spremni vrijeđa jasenovačke žrtve, a nikada se nisu zapitali vrijeđaju li spomenici četnicima u okolici Vukovara hrvatske žrtve. Čak što više, na saborskom odboru za Ustav šutili su kada je Pupovac stao u obranu četničkih simbola. Ne postoji praksa, ne postoji zakonski okvir po kojem bi kokarda koju nose sljedbenici četničkog pokreta bila sankcionirana u našoj zemlji. Ne postoji. Osim spomenika četnicima, u Hrvatskoj nikome ne smetaju ni spomenici koji se podižu Titovim ubojicama. U Ravči kod Vrgorca nedavno je obnovljen spomenik 24-ci jugopartizana, iako je u neposrednoj blizini 2012. godine otkrivena masovna grobnica sa ostacima njihovih žrtava. Gotovo stotinu Hrvata tu je pobijeno u svibnju 1945. U studenom ove godine potpuno neprimjetno je prošla jedna skandalozna i sramotna obnova jednog partizanskog spomenika u mjesti Ravča u općini Vrgorac, na kojemu se nalazi imena 24 lokalnih komunista te 4 civilne žrtve iz Drugog svjetskog rata. Ono što je važno napomenuti da se na pročelju tog monumentalnog spomenika ne nalazi čak ni zvijezda petokraka, već se nalazi ni manje ni više nego srp i čekić, dakle simbol najvećeg zla koji je snašlo čovječanstvo u povijesti, koji je sebe ostavio desetke milijuna žrtava diljem svijeta, a između ostalog par stotina tisuća žrtava ovdje na ovim našim područjima. I dok su radikalni SDP-ovci zajedno sa Pupovcem u Hrvatskom državnom saboru blatili HOS-i pozdrav za dom spremni, Vesna Pusić dala je originalni recept za ploču u Jasenovcu. Ako se radi o konkretnom slučaju Za dom spremni nasred Jasenovca, to ne znam nijeko povjerenstvo. To treba šarafnciger. Nije trebalo dugo čekati i Pusićki apel je urodio plodom. Takozvana Radnička fronta, fantomska organizacija bliska Pusićima i SDP-u, ovaj je vikend oskrnavila spomen ploču palim hrvatskim herojima u Jasenovcu. Gospodine Borkoviću, pitaću vas ovo i kao zapovjednika obrane Vukovara, ali i kao čovjeka koji je jedan od zaslužnih što su pripadnici HOS-a uspjeli ostvariti svoj status kao dio hrvatske vojske. Kako to da Pusićki, Grbinu, Bauku, Pupovcu i ekipi smeta ploča u Jasenovcu poginulim HOS-ovcima, njih 11-ero, a ne smeta mauzoleje Vukašina Šoškočanina u Borovo selo? Zašto na isti način? Oni kažu ploča u Jasenovcu vrijeđa žrtve logora Jasenovac. Zašto nisu pitali, evo još prije pola godine kada smo objavili snimke mauzoleja četničkom koljaču iz Borova sela, zašto nisu jednako reagirali i postavili recimo javno pitanje zašto je tamo taj mauzolej, pa on, vrijeđa li on žrtve Vukovara? Oni to nisu pitali.
Pa možda bi se opet trebali vratiti na 90. godine, ne samo rata, nego i ono neposredno poraća, jer je svo vrijeme bio problem lutanja, znači između povijesti, odnosno Drugog svjetskog rata, koji se ovdje nameće nama, znači kao generaciji koja je definitivno, znači mi smo generacija antifašista koja je ratovala protiv srpskog nacizma i fašizma. I to je temeljni problem koji mi imamo i kad god potegnemo ta pitanja, oni nas vraćaju u Drugi svjetski rat. Zato što nikako ne žele osuditi taj Miloševićev srpski nacizam, jer ne žele ga prihvatiti kao realnost. I druga stvar, ono što je i po njihovim nastupima, na koji način bih ja na neki način svrstao, oni su zapravo jugoslavenski fašisti. Znači oni ne prihvaćaju realnost prava hrvatskog naroda na samoodređenje, prava hrvatskog naroda na vlastitu državu. To se pokazalo znači i kroz ovaj rat. Znači, tko oni? Te grupacije o kojima ste sad govorili da nastupaju, jer oni glume ljevicu. Hrvatska, nažalost, nema ljevice. Ja bio sretan da mi imamo hrvatsku ljevicu koja bi se brinula o hrvatskom čovjeku, hrvatskom radniku, hrvatskom seljaku. Mi je, nažalost, u Hrvatskoj nemamo. Evo odmah imamo digresija, pa i ova nova ljevica, NLJ, koju je napravio Markovina s Josipovićem, Pusićem i ekipom, to ćemo imati kao temu u sljedeću srijedu, oni otvoreno zagovaraju povratak u Jugoslaviju. Pa ne samo otvoreno u Jugoslaviju, nego evo, ja sam malo iščitavao i to čisto radi radoznalosti da vidimo o čemu se radi, da ne govorim sad o osobama, da ih ne reklamiram. Međutim, oni nastupaju s pozicije skojevaca od prije Drugog svjetskog rata. To je jednostavno ono priprema za neke radikalne istupe, odnosno pripreme ili predpripreme za terorističko djelovanje. Znači oni su u sferi opasne. Mislite da su u stanju ponovo popuštati bombe? Pa nažalost da, evo i Šrafcigeri govore o tome. Znači da je to zapravo oni hodaju po rubu rigidne ljevice. Znači oni dolaze u sferu da bi već sutra mogli ići molotovljem i koktelom ili ne znam nekim drugim recimo tako agresivnim metodama koje su neprimjerene za demokratske sustave. Interesantno, kad se spominju ti Šrafcigeri, zastrašujuće da ih spominje Vesna Pusić, a da nije ni znala ili je znala da su Šrafcigerima HOS-ovcu jednom od 11-orice sa Ploče, Slavku Jageru Slovencu, četnici kada su ga zarobili, upravo Šrafcigerima izvadili oči. Ima takvih primjera i u Vukovaru. Vi ste tamo zapovijedali HOS-ovcima. Jesu li oni ikada doveli u pitanje ljudi pod vašim zapovjedništvom i na sajmištu i u Bogdanovcima legalitet državnog vodstva, vrhovnog zapovjedništva, Hrvatske države? Jesu li ikad zapravo radili sa pozicija državnog udara ili bilo čeg drugog? Pa moram možda prije toga naglasiti da sam ja u Vukovar došao s pozicije pomoći Vukovara, znači ja i gospodin Dedaković s pozicije pomoći Vukovara u okviru organizacije kao pripadnici Zbora narodne garde, znači tada legitimnog dijela sustava ustroja državnih snaga za pripremu obrane. Da su se pripadnici HOS-a kad su se tamo pojavili uredno javili nama, dobili su raspored i u potpunosti izvršavali svoje zadaće kao sastavni dio oružanih snaga. U kasnijoj fazi, znači i nakon Vukovara, ono što je bila intencija, znači da nema stranačkih vojski i da se stvaraju jedne oružane snage Republike Hrvatske. U početnoj fazi oni su skinuli znači oznaku HSP-a, mada mnogi od njih nisu imali oznaku HSP-a, nego je bilo samo HOS za dom spremni u okviru znaka, a oni koji su imali znači taj stranački simbol je skinut, ali su uredno i dolaskom u Vukovar svi bili obilježeni sa kao pripadnici Zbora narodne garde. To što se tiče znači tih ljudi koji su branili i Vukovar, kao i koje sam kasnije kroz svoj radni vijek i kroz rat sretao na terenu. Tamo je bila od početka kao regularna postrojba, recimo u Vinkovcima, za ove neznalice na raznim televizijama i u takozvanim medijima, bojna Marijan Baotić. Oni su prvo bili u sastavu MUP-a, pa u sastavu ZNG-a. Recite Borkoviću, što je to štafeta smrti? To se dogodilo nakon pada Bogdanovaca. Možda čak kratka emisija da i govorimo o njoj.
to su pripadnici HOS-a koji su probijali i osiguravali, znači, izvlačenje civila i ranjenika iz Bogdanovaca, koji su uletjeli u minsko polje i doživjeli jednu tragičnu sudbinu, da su danima ležali u tom minskom polju, oni koji su preživjeli. Među njima, evo, ovom prigodom pozdravljam možda čovjeka koji je najviše od svih njih iskusio taj pakao da bi iz tog minskog polja bio odveden u koncentracijski logor i danas, evo, živi u Bogdanovcima, pa i preporučam možda čak i cijelu emisiju napraviti o tom jednom hrabrom činu, znači Ivicu Jurčana, ja ovom prigodom i posebno pozdravljam, koji je, evo, pun duha, pun snage i živi vrlo, vrlo aktivno i što on konkretno napravio, da znaju naši gledatelji? Oni su probijali minska polja u dijelu, znači, izvlačenja snaga iz Bogdanovaca. Kako su probijali? Svojim tijelima. Prolazili su i tako su ostali zaglavili u minskom recite polju. Recite, kada su probijali svojim tijelima minska polja da bi prošli civili i ranjenici, pod kojom oznakom i kojim pozdravom su to radili? Oni su bili svi pripadnici hrvatskih obrambenih snaga. Moram napomenuti, mi smo u Vukovaru u početnoj fazi počeli mobilizaciju. I mi smo tada, obzirom da nije bilo ni glavnog stožera, nije bilo hrvatske vojske službenog naziva, mi smo tada sve ljude mobilizirali kao HOS, kao hrvatske oružane snage. Znači, tako da su svi Vukovarci u dijelu obrane Vukovara iz Ureda za obranu dobili poziv na kom je pisalo HOS. Znači, što nije vezano sa hrvatskim obrambenim snagama, odnosno jedinicom koju je osnovala Hrvatska stranka prava. A ovi u minskim poljima, to sam ovi u minskim poljima su bili pripadnici hrvatskih obrambenih snaga koje su došli u Vukovar kao pripadnici HOS-a. I koju oznaku su imali na rukavima? Imali kada su svojim tijelima... Imali su ovu oznaku koja je i sastavni dio današnje vojne tradicije i ono što moramo reći, mi smo i kroz mimohode oružanih snaga 90. Jesu imali godina. Za dom spremni? Naravno da su imali za dom spremni. To je sastavnica, znači, njihovog prepoznavanja kao pripadnika. Znači, HOS-a. I koga danas vrijeđa čovjek koji je svojim tijelom štitio civile, radio kroz minsko polje put za teške ranjenike, pod pozdravom za dom spremni, koga danas to vrijeđa? Prijatelji ili neprijatelji Hrvatske? U svakom slučaju one koji ne vole Hrvatsku u bilo kom obliku. Ako bi i legalizirali kroz bilo druge oblike, jer ja sam inicijator, znači, od prije 2 godine, da u krajnjem slučaju po modelu Kune razmotrimo i mogućnost pozdrava u vojsci. Znači, kako jel, pozdrav? Pa za dom spremni. Jel? Kao... Vi dakle predlažete, krenuli zapravo, to je kontraofenziva. To je bila naprosto moja reakcija na zbivanja nakon Oluje unazad 2 godine, kad sam postavio pitanje baš tog tipa, kome to smeta, jer taj poziv ne zove na nikakvu mržnju, na ubijanje ili na bilo što, za razliku smrt fašizma ili ne znam... Ili sloboda drugo, ili smrt. Se, da, sloboda ili smrt, spremte se, jer za razliku od kokarde i zvijezde koje su počinile mnoga zlodjela na kraju, jel, 20. stoljeća, pogotovo na teritoriju Hrvatske, Bosne i Hercegovine. I ne vidim ništa lošega u tome. Dogodilo bi se isto što se dogodilo sa Kunom. Nekoliko mjeseci bi pojedinci, kao što vidimo i sada, vrištali, skakali šrafcigerima. Poslije toga bi tražili neke druge modele da bi iritirali i provocirali Hrvate i hrvatski narod. Vi dakle mislite ne da treba poziv zabraniti, nego ga treba uvesti kao službenu hrvatsku vojsku? Ja sam osobno tog stava i taj stav, da li će se on prihvatiti ili neće, to nije na meni, to je na strani onih koji o tome odlučuju i ne vidim ništa prijeporno u tom pozdravu. Napisali ste jedan zanimljivi Facebook status, o čemu se radi? Sad, nedavno. Da, nedavno sam rekao, obzirom na silne te izljeve mržnje i prisjećanja, kad god spomenemo Domovinski rat, kad god spomenemo recimo konkretno Thompsona ili pozdrave Šimunića, odmah nam nabijaju na nos ustaše. Ja, oprostite, nisam u životu imao prigodu te ljude upoznat. Moji roditelji su bili djeca u tom drugom ratu, djedove nisam zapamtio, bili su hrvatski vojnici, a roditelji su mi mladi umrli.
koji su bili djeca u Drugom svjetskom ratu. Tako da kad mi neko tako nešto nabija na nos, ja ga prije svega ne razumijem, jer mi smo ti koji smo prošli pakao i gledali smo, znači, Zvijezdu i Kokardu kako uništavaju sve što je hrvatsko, odnosno sve što nije srpsko, u ovom slučaju kao nacističke tvorevine Slobodana Miloševića. Imamo sad jedan ekskluzivan materijal. Hosovac iz uvodnog priloga, Denis Šešelj, naš dragi prijatelj, kojeg je Stanko Primorac Čane, general Hosa, potjero doma jer je dobrovoljan došao braniti Hercegovinu, maloljetan došao tamo braniti. Jutros je bio na kavi sa jednim od čelnika Mosta, gospodinom Nikolom Grmojom. Pouzdano znam inače da je od Grmoje mama velika simpatizerka recimo doktora Zlatka Hasanbegovića. No to sad nije bitno. Šešelj je uzeo svoj mobitel i snimio je Nikolu Grmoju i njegov zapravo jedan simpatičan nastup gdje Grmoja brani pozdrav za dom spremni. Evo, unutar vladajuće većine ima i onih koji razumno gledaju na cijelu stvar. I sada slijedi ekskluzivni video Nikole Grmoje koji je za dom spreman. Niđo, prijatelj, šta ti misliš o za dom spremni? Pozdrav. Ja sam uvijek spreman i za dom i za domovinu. Gledaj, govorimo o aktualnim stvarima. Govorimo o temi aktualnoj koja je u Hrvatskoj, koju potaknuo naš dragi komunistički prijatelj, drug Arsen Bauk. Što te zanima? Pozdrav. Pa zanima me pozdrav za dom spremni, jer to je legalan pozdrav ukoliko gledamo i riječi, jer riječi za dom spremni. Znači, neko voli svoj dom, ko ne voli svoj dom, on je u stvari lud čovjek, jer nije normalan. E sa konotacija da je to bilo prije 41. godine je točno, jer je to stvarno tako bilo, a igra riječi za dom, za poglavnika ili za domovinu spremni je potpuno nebitna stvar. To je isto ko Stjepan, Stipe, Stjepko i tako dalje, izvedenica. Ali sama riječ za dom spremni, onaj ko ne voli svoj dom, nije normalna. Jel? Prema tome mi ne pozivamo na mržnju prema Srbima, ništa tome slično. Isto tako imamo u Domovinskom ratu, smo imali ovo što smo imali, jeli imali smo dragovoljačke organizacije. Ja sam već dao izjavu o tome, bitno je pitanje konteksta da. U kojem se taj pozdrav koristi, a isto je činjenica da je bio ustaški pozdrav i da vrijeđa određene ljude, ali činjenica je da su ga Kosovci koristili u Domovinskom ratu i da po tim pozdravom nisu čili nikakve zločine, da su se hrabro borili i tako dalje. Tako da bitan je kontekst. Evo. Kontekst. Ali oni će nama digni taj kontekst, oni će učiniti to da omalovaža taj pozdrav i da ga svrstaju u dijelove naše povijesti koje mi ne želimo. Je. Znači sad se mi moramo oduprije tome, moramo nekako naći strategiju kako obraniti taj pozdrav. Jer oni ako krenu od pozdrava, on će doći do slova U pa će ga izbaciti za abecede. Oni će sve učiniti stvar. Ja generalno nisam za zabrane, ja sam za edukaciju. Znači treba mladim generacijama posvijestiti zločine koje su činili ustaše, zločine koje su činjeni za vrijeme komunizma. Znači od toga se odmaknuti, grad, budućnost na Domovinskom ratu i od svih, znači, zločina i posebno zločinačke ideologije se jasno gradi. I to je budućnost. Slažem se, zato je potrebna edukacija i ljudi moraju poznavati u stvari povijest i moraju biti demokrati, jel, prihvaćati tuđe, drugačije, različito, što je temelj civilizacije, današnje civilizacije. Ovo je... Napravo je čovjek intervju sa mnom nosio. Jesi li na kraju ti za dom? Pa jesi li za dom? Ja sam za dom, da. Pa meni je drago da si ti za dom. Spremni. Niđo, prijatelj, šta ti misliš o za dom spremni? Pozdrav. Ja sam uvijek spreman i za dom i za domovinu. Pa jesi li za dom? Ja sam za dom, da. Pa meni je drago da si ti za dom. Spremni. Malo smo se i nasmijali, ali zapravo vidimo jednog dobro čudnog Grmoju koji ukratko govori sve ono što ste vi rekli. I moram reći da bi možda termin u dva u nedjelju trebalo dati Denisu Šešelju,
jer je on ovime pokazao kako se pristojno može razgovarati s ljudima i ako voliš svoju zemlju, kako možeš, ako želiš, i braniti pozdrav za dom spremni. Zapravo, vidlo se i jučer na emisiji Hrvatske televizije da premijer Plenković, uostalom kao i Gordan Jandroković i neki drugi na saborskom odboru, nisu htjeli ograditi se od HOS-a, oni to respektiraju, ali je jednim agresivnim nastupom voditelj koji nema dobru namjeru zapravo doveo vrlo neugodnu situaciju premijera. Postoji dakle i ovakav i onakav pristup. Možete vi komentirati, evo, Grmoju koji je za dom spreman? Mogu i Grmoju, i ovo bi bilo zanimljivo malo se osvrnuti na našeg jel premijera u Nedjeljom u 2. Mi imamo opet iskustva tih 90-ih godina. Prvo takvo jedno veliko iskustvo vezano za obilježje i spomenike je bilo obilježje masovnih grobnica, radi se o Ovčari. I tad je recimo bio raspisan jedan natječaj i mi smo tad pokušavali unificirati jedan model, znači na koji način obilježiti. Mi smo donijeli zakon 90-ih godina na koji način se obilježavaju masovne grobnice. Ali smo imali prije toga jedan veliki problem što se to pokušavalo ono opet tako u rukavicama progurati od tih određenih struktura koje baš nerado sjećaju onu drugu stranu što su radili, ili da se ovdje radilo znači o tom jednom fašističkom nastupu, odnosno neofašizmu Slobodana Miloševića, pa su pokušavali da na spomenicima ne bi bilo hrvatskog grba i da ne bi bilo nikakvih natpisa i da ne bi bilo imena. Znači poginuli su Marsovci. Da, na taj način, kao to je umjetnička sloboda, pa eto spomen. Mi smo rekli, mi smo generacija koja je vodila ovaj rat i tražimo spomen vremenu. Taj spomen vremenu je znači obilježja koja smo zakonski odredili, na taj način smo nastupali. Takve probleme smo imali i kod rješavanja pitanja Mirogoja, znači Aleje branitelja. Mi smo imali takve probleme i kod Vukovarskog groblja, znači koje smo, ali smo ih na taj način rješavali i riješili. Mi smo naprosto doživjeli nakon 2000. godine recimo jednu inflaciju udruga, gdje danas imamo situaciju da se u ime braniteljskih udruga predstavljaju razno razni ljudi, ili vrlo često imamo situaciju da su loši vojnici predsjednici koje kakvih udruga i da zapravo diskreditiraju i svoje zapovjednike i hijerarhijski ustroj i određene procese koji su nužni obilježavanju vremena. Na neki način, recimo, evo ja ću i ovaj Jasenovac svrstati u okviru toga. Možemo razgovarati recimo o toj konkretnoj ploči, jer mi smo recimo rješavali probleme u Bogdanovcima, koje sam napomenuo, gdje su bojovnici HOS-a branili te Bogdanovce zajedno sa pripadnicima MUP-a, ZNG-a, različitih postrojbi koje su na tom prostoru bile u okviru sastavu obrane Vukovara, no međutim, spomenik je zajednički. Mene recimo ono što iritira, ne za dom. On je sastavni dio vremena i tih ljudi koji su se pod tom oznakom zajedno s nama borili, nego to što, nažalost, recimo se tom Jasenovcu nije pristupilo na način kako bi se trebalo. Kako u drugom ratu, jer govorimo znači o povijesnom dijelu koji ima nekoliko slojeva kao logor, koji nije logor samo iz vremena NDH, nego i post, jel, koji se mora istražiti radi istine, radi svih nas. A isto tako i taj Jasenovac, gdje smo mi i u pripremi Bljeska radili itekako pažljivo da očuvamo taj spomenik i taj spomen, vodeći računa i o postrojbama i o ljudima koji će paziti da ga srpska strana ne bi minirala. I optužila Hrvatsku. Da. Znači, ono što isto moram reći, recimo da smo mi na tom prostoru izvršili veličanstvenu akciju forsiranja rijeke Save sa pričuvom. Znači, na ovoj tabli u Jasenovcu imamo i dva pripadnika koji su poginuli ne kao pripadnici HOS-a, nego kao pripadnici 125. brigade. Dobro, izvorno su bili HOS-ovci, ali... Bili su HOS-ovci 91. godine, da. Svih 11. Dvojica su poginuli kao pripadnici 125. brigade HV-a, jer u to vrijeme više nisu bili pripadnici HOS-a, a dvojica su poginuli van okvira borbenih djelovanja. A što kažete? Zbog čega govorim? Smatram da mi moramo, ne samo u Jasenovcu, nego i na svim tim mjestima, podići spomenike vremenu koji moraju biti ispred države, znači ispred svih nas, i koji moraju obilježiti sve one koji su na tom prostoru
poginuli. Da, jer je na neki način, na neki način smo zakinuli one obitelji čiji su sinovi poginuli, a da recimo 91. nisu bili pripadnici KOS-a. To moram naglasiti kao pripadnik Hrvatske vojske, koji se bori za ravnopravnost svih nas. A što kažete, mi smo krenuli jednu akciju, imamo i telefon, evo ja molim našeg gosta kojeg ćemo predstaviti da ostane na liniji. Mi smo krenuli sa akcijom svaki tjedan četnički spomenik u Hrvatskoj 1. Nakon otkrića iz Borova sela i još nekih drugih sela oko Vukovara, sada ćete, dragi gledatelji, vidjeti skandalozne spomenike agresorima na području Republike Hrvatske. Ovo je groblje u Boboti. Ovo je spomenik Miroslavu Jovaniću. Pazite šta piše na tom spomeniku. 16.10.1991. poginuo na oslobađanju Lušca. Lužac je predio Vukovaru. Znači, napadao je Vukovar kao pripadnik JNA i u blizini Vukovara spomenik njemu kao agresoru koji je oslobađao, kako Srbi kažu, Lužac. Vidjet ćemo sad i spomenik još jednom četniku, Željku Stanojeviću, sa četničkim obilježjima. Dakle, to je sve na groblju u Boboti, tek 1 km zračne linije od Borova naselja. Evo, ovo je spomenik iz okolice Vukovara. Pazite ovo, Jagodnjak. Spomenik Željku Štuli, četniku, i sad ovo piše u Hrvatskoj. Ko zna ćirilicu, evo, zna, a ja ću pročitat. Za slobodnu srpsku Baranju podigao narod Baranje. Pazite vi to. Gospodine Borkoviću, molim vas, možete li mi komentirati ovo? To je samo dio onog što to je stvarnost. To ne smeta Pupovcu, o tome se ne raspravlja Grbin i Bauk na odboru. Da, gledajte, do 2000. godine mi smo imali županijski dom i zastupnički dom i srpska etnička zajednica je imala svoje mjesto u županijskom domu. I nikome nije padalo na pamet da sa bilo kojom etničkom zajednicom u Republici Hrvatskoj pravi vlast. Mi zapravo imamo problem ustroja države i mislim da debelo moramo poraditi i da damo svima do znanja, znači, u kojoj državi žive i koja prava imaju kao građani Republike Hrvatske. A nikako ne vrijeđa dostojanstvo hrvatskog naroda, zapravo vrijeđa dostojanstvo i vlastitog naroda na taj način. Vrijeđaju ovi spomenici Vukovarce, što mislite? Da, pa naravno da ih vrijeđaju, apsolutno. Mi kad smo ušli u taj Vukovar, samo groblje je bilo preuređeno, jezivo. Mi smo to raskopali i groblje, vidite na što danas liči. Sjetite se onih šajkača koje smo imali, tad sam javno prijetio da ću ih valjkom pregaziti ukoliko ih ne popile i ne maknu. Ja osobno ne znam ovog trenutka što je od toga ostalo, ali navodno da još uvijek tamo održavaju koje kakve spomene ili sjećanja na oslobodioce. To su stvari koje se radikalno moraju prekinuti jer se radi o neonacističkom režimu koji je izvršio agresiju i zločine na teritoriju Republike Hrvatske. Na telefonskoj liniji u Dubrovniku pozdravljamo našeg dragog gosta, don Miljenka Babajića, inače župnika u Stonu i ratnog vojnog kapelana Južnog bojišta. Don Miljenko, hvaljen Isus, dobra večer. Hvaljen se Marija, dobra večer vama i vašem gostu, gospodinu Borkoviću. Dobra večer. A poseban pozdrav ovakvim vremenima svim Hrvatima, posebno braniteljima koji su za dom spremni. Bog nas čuva. Don Miljenko, lijepo je čuti svećenika da ovako pozdravlja još više vojnog kapelana. Kako ste vi doživjeli ove napade na HOS-ov pozdrav za dom spremni? Sramota da se to danas događa u Hrvatskoj. Mogu napomenuti na dubrovačkom području, kad je Dubrovnik bio u okruženju i bilo je velik problem doći pomoći opkoljenom gradu i braniteljima koji su ipak sačuvali do Dubrovnika, u Vukovar nažalost ne padne u srpske i jugoslavenske ruke. Najveći obol su dali pripadnici 9. bojne HOS-a, koji su tada su bili pod zapovjedništvom 4. brigade i gospodina generala Jelića. Znači, u 4. brigadi 9. bojna HOS-a je bila legitimna hrvatska vojska kao posebna bojna. Usto treba napomenuti i Omišku bojnu i Sinjane, koji su u tom vremenu došli u Dubrovnik pomagati da Dubrovnik se sačuva i pomogli. U tom vremenu, kroz 2-3 mjeseca, 100 do 150 u
u izmjenama Osovaca je bilo u Dubrovniku i nikakve razlike između nijedne postrojbe tada nije bilo na bojištu. Svi su bili za dom spremni da se sačuva samostalna država Hrvatska i drugo je samo bio naboj da se učini što više može za Hrvatsku i danas je sramota ovo što se događa. Deveta bojna HOS-a Don Miljenko nosi naziv Vitez Rafael Boban. Zašto to nekome smeta? Ja ću vam reći ovako. Časni Tuđman je rekao da je NDH bila opravdanja težnja hrvatskog naroda za svojom samostalnom državom. Žao mi je, ne opravdavan nijedan težak slučaj ili zločin, ali sigurno svi hrvatski vojnici u Drugom svjetskom ratu nisu bili zločinci. Dio partizana niti je bio Jugoslaven, niti su bili komunisti kasnije, nego su bili iskreni Hrvati koji su bili partizanskim jedinicama i zato su oni bili šikinirani koji pravi Hrvati poslije rata. Kao i Nazor koji se bunio protiv ukidanja hrvatskog jezika, od tada je završio u kućnom pritvoru. Znači nisu ni svi partizani bili na liniji Mesića, Josipovića i ostale žgadije jugoslavenske protiv hrvatske države. Tako u svakoj vojsci i postrojbi je bilo ljudi iskreni i pošteni, a bilo i loših. Volio bi da mi neko rekne jednog Hosevca koji je učinio išta protiv hrvatske države ili protiv čovječnosti u vrijeme Domovinskog rata. Gospodine Babajiću, kako se HOS držao na Srđu? Onako, kako ste vi to doživjeli? Ja nisam bio s njima tada, ja sam bio na drugom mjestu, ali znam jer sam proboravio tu 5 godina kao hrvatski vojnik, da su to bili ljudi kojima je bila čast poginuti za Hrvatsku, gdje nitko nije želio ići ili se bojao. Oni su bili uvijek spremni i iz 4. brigade su dolazili u Dubrovnik, tamo gdje nitko ne bi dolazio. Trojica su poginula, 6. su bili na Srđu kad je obranjen Srđ drugim braniteljima. Kad god je bilo negdje škripalo na nekom bojištu i u mojoj brigadi 163. Marko Skejo s bojovnicima s Kosa se je stvorio jedini u trenutku kad pada neko brdo ili čuka koju smo čuvali. Bojovnici HOS-a su odmah došli tu samo da se drži granica Hrvatske. I to su jednostavno ljudi koji su bili sve što imaju u životu spremni na najpošteniji način da za Hrvatsku, ne umanjujući ni druge, niti veličajući previše, ali u HOS-u su bili zbilja časni ljudi, jedinstveni borci za Hrvatsku. Don Miljenko, recite nam iskreno, jesu li se i recimo drugi hrvatski vojnici, pripadnici 4. gardijske brigade, na primjer, pozdravljali međusobno za vrijeme rata pozdravom za dom spremni? Ne znam što je bilo 96. Ja sam bio 5 godina u Domovinskom ratu do 96. i Hosovci, Cinjani, Omišani, Osječani, gore 5. brigada, bila Tigrovi, mi smo svi zajedno bili za dom spremni i za slobodnu državu Hrvatsku i to nema primisli na ništa drugo. Kroz svu povijest da napokon nakon 1000 godina imamo svoju državu i to je najljepši pozitivni pozdrav, kao što je rekao vaš večerašnji gost večeras. I moja bojna prva 163. A svi smo se stalno pozdravljali za dom spremni, a posebno kad je bilo teško, to je najnormalnije za hrvatskog vojnika. Gospodine Babajiću, i evo zadnje pitanje, ovdje na ekranu, na vašem telopu, vidimo fantastičan mural Torcide iz Mokošice i sad kroz taj primjer možemo vidjeti dokle sve skupa ide. Prvo bi zabranili HOS, pozdrav za dom spremni i njihov grb, ili skinuli recimo tamo Jasenovcu Pusićka i ovi, a sada Andro Vlahušić, isto član Pusićkine stranke iz redova HNS-a, Vrdoljaka pouzdanik za Dubrovnik, traži da se ovaj fantastični mural
skine. Znači njima ne smeta samo grb HOS-a i pozdrav za dom spremni, nego im sad u drugoj fazi, u novoj fazi unutarnje agresije smetaju i grbovi preostalih gardijskih brigada. Kako vi kao evo župnik u Stonu komentirate i kako vaši vjernici komentiraju činjenicu da oni žele, da Andro Vlahušić žele, sada namjerava skinuti mural sa grbovima gardijskih brigada? Evo, najprije kratko, što mislim da javnost ne zna o akademskom poštenju Andra Vlahušića. Provjeriti se može u registru hrvatskih branitelja, njega nema nigdje upisana, a stalno se nameće kao da je bio hrvatski branitelj. I učinio je jednu akademsku krađu. Znači, on i pokojni Lang bili su u Srednjoj Bosni. Ante Damjanović iz Livna, koji je bio u okruženju, prikupio je dokumentaciju o teškom stanju u tom vremenu. Bojao se da neće preživjeti i onda je njima dao tu dokumentaciju da iznesu na sigurno Hrvatsku. Čovjek je preživio, i to mi svjedoči general Miljenko Crnjac, koji prolazi teške dane. Oni su dvojica tiskali knjigu i nigdje nisu spomenuli Antu Damjanovića, nego tiskali kao svoj osobni rad. I to govori o poštenju tih ljudi i o Vlahušiću. A što se tiče morala, meni je simbolično da odjednom smetaju samo hrvatski vojnici. Imamo tisuće morala po Hrvatskoj, u Vukovaru, Split, cijeli izljepljen Torcidom, u Dubrovniku, pozdrav Vukovaru, braniteljima, Ovčari, Vodotornju. Možda bi trebalo uvesti reda u Hrvatskoj gdje mogu biti murali, jer sutra može neko i vraga crnoga jugoslavenskoga crtati. Ali je zanimljivo da u ovom trenutku ne smeta nijedan mural, nego samo da smetaju gardijski brigada koji su došli osloboditi Južnu Hrvatsku, i to može samo netko tko iskonski mrzi državu i narod i kome je žao da su te brigade stvorile Hrvatsku državu. To je moje mišljenje i to se iz ovog iščitava. Don Miljenko, od srca vam hvala u ime moje publike, u ime gledatelja Bujice u cijelome svijetu na ovom zaista inspirativnom javljanju. I dalje surađujemo. Hvala vam lijepa. Bog s vama. Ovo je zvučalo bolje od propovjedi, gospodine Borkoviću. Pa naravno, teško je komentirati jer se nema što ni nadodati, niti što oduzeti. Dobro. Sad ću vas ja još pitati pred kraj. Idemo bliže se kraj, imamo još jedan kraći prilog. Ali, znate šta, zanimljivo mi je to, govorite ovako bez dlake na jeziku, ali svašta ste i prošli. Dajte mi recite, po vašoj procjeni, tko je odgovoran od početka, to sotoniziranje HOS-a traje već 26 godina, podsjećam, ubili su Antu Paradžika, ubili su Blaža Kraljevića, u Vinkovcima je cijelo jedno skladište HOS-a odletjelo u zrak, na kraju krajeva jedan čovjek je i vas dao uhapsiti kad ste išli iz Vukovara. Tko stoji iza svega toga? Tko je stajao 91. Tada je to bila Manolićeva komisija, znači Josip Manolić i ekipa. Evo, neki su i u zatvoru u Minhenu od njih, jel? Ne vrijedi ih niti pozdravljati, niti spominjati, jel, svoje pozicije, ali činjenica je, recimo, preambuli nalaza državne komisije o obrani Vukovara stoji doslovce kao glavna poveznica da je HOS i HSP bio u funkciji KOS-a i rušenja Hrvatske države. Znači, to može svako pročitati. To je Manolićeva, dakle. To je nalaz Manolićeve komisije i to je službeni dokument. Nažalost, evo, ja 25 godina punih radim na tome da ga oborim i evo, nisam se još uvijek previše puno pomakao s mrtve točke da taj dokument ponovno stavimo na dnevni red Sabora kao što je bio i 91. godine i da tu komisiju kao takovu razobličimo i da posložimo stvari kako bi one trebale biti. Možda bi u kontekstu ovog vašeg pitanja bilo zgodno postaviti pitanje i otvoriti jednu političku temu, a to je, recimo, mi smo 91. godine imali vladu demokratskog jedinstva. Ja sad to govorim s pozicije, znači, čovjeka koji je ovog trenutka, recimo, i kao politički građanin, a u ono vrijeme vojnik pa nije puno gledao u tom vremenu
znači što se zbiva. Međutim, vlada demokratskog jedinstva u svom sastavu nije imala Hrvatsku stranku prava konkretno. Ja ne znam zašto je to bilo tako i zašto se to na taj način događalo. Međutim, Hrvatska stranka prava je bila inicijator, znači osnivanja HOS-a koji se pojavio jel, u okviru tadašnjeg na neki način samoorganiziranja i obrane znači, hrvatskih prostora, pa bi bilo možda zgodno jednostavno postaviti pitanje što se to tih dana ili te godine 91. u ljeto događalo, zašto recimo i taj HSP nije bio sastavni dio vlade demokratskog jedinstva, dok recimo SDP je bio. SDP koji nije bio, evo vidimo koji je htio Jugoslavijsku himnu, nije htio kunu da, i tako da. Dalje. Zvonimir Hodak, koji je tada branio HOS na Vojnom sudu u Zagrebu, je preživio pokušaj atentata. Njegov džip su doslovce izrešetali, bilo je više stotina metaka u džipu. Na kraju je taj proces Hodak dobio. Dakle, HOS je oslobođen i službeno i nakon toga je onda krenuli su proces. Dakle, je započeo 94. razgovora sa Tuđmanom, tu je sudjelovao i Đapić. 95. godine i 6. godine, dakle 96. Šušak po naredbi Tuđmana izdaje naputak personalnoj službi i uredima za obranu da se zapravo, generalno mislim Marinku Krešiću, da se priznaje status tih bojovnika. Vi ste, evo spominjali smo devetu bojnu, vi ste rješavali taj status devete bojne. Vi ste bili tad načelnik pješaštva. Da, ali prije toga smo mi već mnoge stvari riješili, znači mi smo već krenuli od kraja 91. godine, znači u ovom slučaju sa braniteljima Vukovara, ovaj dio ste u Vinkovcima spomenuli. Zapravo 204. Vukovarska brigada je od početka HOS-ovce imala u svom sastavu. U svom sastavu kao pripadnike Hrvatske vojske. Radilo se znači samo o dobroj namjeri. Recimo vi ste... Da, radilo se o dobroj namjeri ljudi na terenu. Vidite, sad recimo i HOS-ovci kao i onda dijele sudbinu recimo u Herceg Bosni, Hrvatskog vijeća obrane, u Ljubuškom su ih sve ovi udbaši kojima ravnaju iz Beograda pohapsili recimo u Ljubuškom HOS-ovce. Ali ima ipak nešto, ne može se, znate, narod prevariti, ne može se prevariti hrvatsku djecu, nogometne navijače. Bez ikakvog komentara sad ćemo vidjeti kako dostojanstveno navijaju Torcida i Bad Blue Boysi na subotnjem derbiju, vidjet ćemo kako nikoga ne vrijeđaju, kako vole svoje i kako ta mladost zapravo osjeća ono najvažnije, a to je biti za svoj dom i za svoju Hrvatsku spreman. Pogledajmo prilog. Neka pati koga smeta. Gospodine Borkoviću, Thompson, kad je na koncertu u Kninu pozdravio sa, u sklopu pjesme Bojna Čavoglave, budnice iz Domovinskog rata, za dom, publika je u sklopu pjesme odgovorila spremni, dobio je prekršajnu prijavu. Šta mislite, hoće se osuditi sad ministar Orepić pisati, ne znam, 10-15 tisuća prekršajnih prijava u Dalmaciji? I u Zagrebu, jer su i Bad Blue Boysi odgovarali spred. Pa mislim da ne, ali ne isključuješ uvijek mogućnost da pojedince kojim padnu ovako na žulj ili pojedinim sucima i tak dalje, da im donesu presudu. Jer, nažalost, i naš pravosudni taj cijeli sustav još uvijek nije, ne diše hrvatski, nažalost. Nije lustriran. Nije lustriran. Gospodine Borkoviću, dajte mi sad na kraju recite, bio je jedan prosvjet u Zagrebu,
Ja ne sumnjam možda i u dobre namjere nekih od njih, ali vi ste čovjek koji ima velikog iskustva sa organizacijom uspješnih i masovnih prosvjeda. Podsjetio bih, vi ste radili prosvjede i kada je bio HDZ na vlasti sa Jadrankom Kosor i kada je bio Milanović na vlasti. Radili ste onaj veliki skup za Tihomira Purdu, bili ste organizirani dio organizacije velikih skupova kada su oslobođeni generali, kada su i osuđeni u prvom stupnju zajedno sa generalom Sačićem, Klemom i ostalima. Zanima me zašto se dopušta da recimo likuju lijevi mediji, da se ide na brzinu organizaciju nekakvih skupova, da onda dođe tamo 100 ljudi koji nemaju veze sa udrugama HOS-a. Može li se to raditi na ozbiljniji i bolji način, pa da eto na trg dođe 50 do 100 tisuća ljudi ili uvijek netko razbija, provocira, možda i uzima novac da bi radio ne slogu i tako dalje? Pa kad su ozbiljne stvari u pitanju, onda se ozbiljno i pristupa. Ja mislim da u ovom dijelu mi, bez obzira na halobuku koju oni rade, nismo ugroženi da ni taj pozdrav, niti ploča, ni bilo što druge, ni spomenik taj nije ugrožen i da nema potrebe, recimo, za masovnim nekim demonstracijama. Ali mislim da je to dio tih lijevih, odnosno te rigidne ljevice, bolje rečeno, čak po nekim elementima i jugoslavenske profašističkih tih skupina kojima paše takozvana kontrateža, onda rade tako neke minorne ispade da bi prikazali, ne znam, ovako ili onako sliku. Recimo, to mogu porediti sa onim paljenjem srpske zastave u Kninu prošle godine, kad se nažalost očito ono vidjelo da se radi o incidentu. Ja ne znam gdje vi u Hrvatskoj možete kupiti srpsku zastavu, pa iz najlona izvaditi, pa zapaliti itd. I to ono pojedinci. Znači da imamo uvijek neke situacije koje nam određene ekipe, po znacima navoda, namještaju da bi nam, ne znam, da bi nas prikazivali kao fašizacija. Znači, kad naglašavate Hrvatsko, vi ste fašista. Znači, da bi nas na taj način pokušavali držati u pokori. Znači, mi još uvijek ne vladamo do kraja medijskim prostorom. Evo, ja vam ovom prigodom posebno zahvaljujem. Znači, da je to svjetlo nade i da imamo prostora da možemo izreći slobodno svoje mišljenje i da se možemo boriti za prosperitet svog naroda. Hvala vam lijepa, gospodine Borković. Uz možda jednu malu digresiju na kraju. Čuo sam, bit će i lokalni izbori i tako dalje. Recimo, vi ste vezani uz Vukovar i Vukovarsko-srijemsku županiju, da nakon vlade Ošusta bi mogao Vukovar ponovo dobiti u Vukovarsko-srijemskoj županiji župana ili možda čak županicu iz jedne stradalničke obitelji. Je li to znanje za Vukovarce? Pa je veliko, ja se nadam, a i ono što bi me radovalo je da i u buduće srećemo župana u Vukovaru. Hvala vam lijepa. Hrvatice i Hrvati, na kraju jedna obavijest prije pozdrava. Naša partnerska Z1 televizija od 1. siječnja emitira na novom prijemnim satelitskim parametrima koje, eto, vidite na ekranu. Molim vas da vaše satelitske prijamnike odmah ugodite na nove prijamne parametre, budući da nakon 1. siječnja postojeća satelitska frekvencija više neće biti aktivna. Parametri su na ekranu, možete ih vidjeti i na društvenim mrežama. U svakom slučaju, Hrvatice i Hrvati, još jedna bujica čeka vas u srijedu u 20 sati i 5 minuta na programu 10 televizija u Hrvatskoj, Herceg Bosni i Seljeništvu. Doviđenja. Poštovani gledatelji, Z1 televizija od 1. siječnja 2017. emitira na novim prijamnim satelitskim parametrima. Molimo vas da vaše satelitske prijamnike odmah ugodite na nove prijamne parametre, budući da nakon 1. siječnja 2017. postojeća satelitska frekvencija više neće biti aktivna. Novi prijamni parametri satelitskog emitiranja su satelit Eutelsat 16A, frekvencija 11.595 GHz, polarizacija horizontalna, FEC 3/4, symbol rate 30.000.